Draga braćo i sestre u Kristu, imati Duha Božjega u sebi je milost koju Bog želi darovati svakome od nas, svakom ljudskom srcu. Nažalost, živimo u vremenu kada su ljudi u velikoj tjeskobi, u velikoj napasti bježati od Duha Božjega zbog raznih problema koje su zadesile suvremeni svijet. Vidimo što se događa. Potresi, ratovi, nevolje, neimaština, sve to u ljudima čini nemir i strah. Puno stvari u svom životu možemo postići vlastitim trudom i snagom, ali za snagu biti Božji potrebno je samo jedno. Potrebno je živjeti poniznost Gospodina Isusa Krista, a to je dar, dar Božji. Jedna od bitnih sastavnica našega života je duhovnost. Samo u snazi Duha Božjega vjernik može spoznati pravi smisao svoga života. Svaki dan kada se križamo govorimo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Duha koji svemu stvorenome daje smisao i vječni blagoslov. I mi kada se križamo, upravo kroz taj znak križa, želimo priznati da nas Duh Kristov čisti od svega onoga što nije dostojno, da budemo djeca Božja, da budemo svoji, da budemo istinski ljudi. Danas imamo i kruha i ruha. Bogu hvala na tome. I to je potrebno. To je blagoslov. Ali to postaje loše kada ljudi strče samo za materijalnim, jer materijalno nije ono što nas konačno određuje. Nikada nas ne smije nadvladati napast da pored kruha i ruha ne želimo Duha Božjega, da odbacimo Boga. U tom stanju zaokupljenosti samim sobom i materijalnim, čovjek, pa čak i neki vjernici, ulaze u područje grijeha i tim grijehom sebičnosti ranjavaju Božju milost, Boga, sebe, svoju zajednicu, svoju obitelj. Nemojmo nikada dopustiti da materijalno nadvlada ono duhovno u nama, nego dopustimo da u nama uvijek djeluje Božja milost, Božja ljubav, da jaganjac Božji koji oduzima i oprašta grijehe svijeta i nama oduzme i oprosti naše grijehe. Jer dobro znamo kako je živjeti u grijehu koji izaziva tjeskobu, ljutnju, nemir, u grijehu koji razara nas same, naše obitelji. Vidimo, nažalost, šta se događa loše u mnogim obiteljima. Isus Krist, naš Gospodin, koji je hodao ovom zemljom kao jedan od nas, s nama u svemu jednak, osim u grijehu, činio je samo jedno. Oslobađao ljude svega onoga što nije Božje. Isus to želi nama i danas učiniti, jer On nije ograničen na vrijeme i na povijest. On to želi učiniti i danas svakome od nas. Jer za čovjeka, a pogotovo za vjernika, nema većega blagoslova Božjega nego biti u miru sa Bogom.